Promjene i problemi u pomorstvu glavna su tema prvog dana konferencije pod nazivom Naše more. Konferencija je okupila brojne domaće i strane stručnjake iz pomorstva, koji su se bavili temama sigurnosti, inovacija i otpornosti u pomorskoj industriji. Nažalost, situacija ovog časa je da mi imamo vrlo jasno vidljive znakove potrebe. Dakle, nama je potpuno jasno da mi moramo provesti dekarbonizaciju, mi moramo provesti promjenu tehnologije, ona će se desiti jer jednostavno mora se desiti. Mi znamo da živimo u svijetu koji je politički i ekonomski drugačiji nego što je bio pre 20 godina. Dakle, mnogo toga se promijenilo. Nažalost, ono što ne znamo u kojem pravcu idemo, koje će tehnologije se pokazati najboljim, koji odnosi između dionika će prevladati na kraju svega skupa. Dakle, ovo je jedan vrlo dinamičan trenutak u kojem je mnogo toga u pitanju, ali je vrlo malo konačnih odgovora na stolu. Konferencija je usmjerena i ka budućnosti u pomorstvu s posebnim naglaskom na budućnost pomoraca. Mislim da je vrlo važno biti ovdje i raspravljati o samoj edukaciji pomoraca, što je vrlo važno za rast i povezivanje pomorskih sveučilišta. Pročelnik pomorskog odjela sveučilišta u Dubrovniku Srđan Vujičić dotaknuo se i određenog problema s kojim se pomorci danas susreću. Nove tehnologije koje su sve više razvijaju, a naravno pomorska učilišta nisu toliko, ne mogu tolikom brzinom pratiti razvoj tehnologije. Iz tog pogleda zato smo pozvali danas zapovjednike različitih vrsta brodova da nam sutra dan na njihovim panelima ukažu na moguće promjene, na ono što njima treba na brodu. Glavni cilj ove konferencije je spajanje edukacije pomorskog učilišta i pomorskog sektora. Isto tako, ostali ciljevi su okupiti znanstvenike, mlade istraživače i stručnjake iz prakse, kako bi podijelili svoja iskustva i rezultate istraživanja svih područja pomorskog prometa i tehnologije.